Hrvatski olimpijski odbor će uvijek podržati ovakav projekat Hvala vjera, jer on je na neki način projekt koji je trajno svjedočanstvo glavne povijesti hrvatskog sporta, hrvatskog olimpijizma. Stoga izuzetno zahvaljujem gospodinu Jezniću, svim njegovim suradnicima, suradnicama, svima vama koji ste bili prisutni i pomogli prikupiti podatke, a da je u našoj vjeri Jurica može objediniti i staviti na jednu ovakvu vjerovnju. Vjerujem da će i nakon politički narav organizmi također ono biti dopunjeno sa hrvatskim menedžama. Ja čovjek se ustane u 4 ujutru pokupi sve rezultate, onda me zove nekoliko sredeta ljudi širom svijeta pa pita ništa novo, onda provjeri ko je umro, ko nije umro, onda čak nazove i groblja da pita tamo da li može dobiti fotografije, podatke i točne datume, onda ode odradi svoj posao koji ima, onda dođe kući pa ponovo isto to još nakon napravi i tako svaki dan u godini, 365 dana godišnje to Jurica Bizić radi. Ja bih mu se definitivno zahvalio na tome, bez njega ne bismo imali, ne samo ovu knjigu, ne bismo imali povijest hrvatskog olimpizma uopće. Jedna od posebnosti draži sporta, mislim da će se složiti kolege u olimpici koji su kada sa nama, je činjenica da vas sport stalno vuče naprijed i tjera vas da testirate vlastite granice i vlastite dosege. A dosegnuti osobne i svjetske vrhunce, većini sportova znači sudjelovati na olimpijskim igrama. Preko stoljeća sportašice i sportaše svaki 4 godine imaju mogućnost sudjelovati na modernim ljetnim zimskim olimpijskim igrama koje su u prošlosti prekinute samo tijekom dvaju velikih svjetskih sukoba. A ove posljednje, sada već povijesne 32. olimpijske igre, uspješno su održane unatoč odgodi, unatoč prolongiranju za godinu dana u uvjetima bez presedana, prilagođenima pandemiji koronavirusa, tribinama bez gledatelja, ali su ipak uspješno održane. Time je poslana snažna poruka, nade, ali i snage i važnosti koju sport zauzima u društvu u cijelom svijetu. Snage olimpijskog duha i snage solidarnosti. Svjedoci smo da pojedinci koji su neke države koje su nastale raspada bliže države još uvijek se uslužuju to svoj agrati, kao da Hrvatska nije bila dio te zajedničke države. Naglašavam, to je dio hrvatskog naroda i hrvatskog nacionalne baštine i ničije više. I na kraju, dopustite mi da još jednom s njima skupa zahvali na trudu i pomoći Hrvatskom olimpijskom odboru, predsjedniku Mateši, prvom krajnjaku, prvom krajnjaku, Juri, Danije i svim ljudima koji su dali veliku jasnu okolku na koje je potreba vrijeme pobrinuti. Izvijek koja je dio, naglašavam, čuvanja nacionalne baštine i sporta. Hvala vam lijepo.